građevina općenito ima široko područje primjene i zanimljiva je kao struka. Opet biram fakultet koji bih upisala, opet bih uzela građevinski fakultet u Mostaru. Naš profesor su svi iskusni inženjeri koji to znanje pokušavaju i uspijevaju na što bolji način prenijeti na studente. Svaki novi projekt je novi izazov, a inspiraciju pronalazimo u svakodnevnim aktivnostima, u stečenom znanju iz bilo koje znanosti. Svi studenti građevinskog fakulteta sudjeluju brojnim terenskim nastavama i praktičnim vježbama. Nastava i nastavni programi na studiju usklađeni su s referentnim fakultetima iz Hrvatske, Nizozemske i Švicarske. Fakultet je član udruge Hrvatskih građevinskih fakulteta koju čine fakulteti iz Mostara, Osijeka, Rijeke, Splita i Zagreba. Koliko vas imalo zanima građevina, ja preporučujem da ju upišete, zato što je to jako zanimljiv, dinamičan posao kojem nikad nije dosadno i svakim danom se možete razvijati, nešto novo naučiti. Inženjeri građevinskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru na tržištu rada prepoznati su i priznati kao kompetentni i kvalitetni stručnjaci. Oni čine naše građevine čvršćim, društvo sigurnijim i život budućim naraštajima zasigurno ljepšim. Na tom putu neka im je sretno.